Moje ime je Kristina. Po struci sam konferencijski prevoditelj i sudski tumač za engleski, njemački i hrvatski jezik, a unazad 2 godine sam i mentorica poslovnog engleskog jezika za žene. Strani jezici su moja velika ljubav kojima sam profesionalno posvetila zadnjih 25 godina i danas ti želim ukratko predstaviti English Power Hour, mentorski program za žene kojima treba dodatna podrška u gramatici, vokabularu i komunikaciji nakon što su već završile tečaj engleskog ili više njih, ali su i dalje nesigurne ili nezadovoljne rezultatima. Na pravom si mjestu ako želiš dalje napredovati u engleskom, govoriti ga opušteno i sigurno u raznim privatnim i poslovnim prigodama i situacijama, ili si završila nekoliko tečajeva engleskog, ali bi voljela imati stručnu osobu da ti pomogne održavati znanje engleskog jer ne želiš stagnirati. Zatim, činiti se da oduvijek učiš engleski, fali ti riječi i fraza, zatim radiš gramatičke greške, trebaš pojašnjenja ili si engleski koristila u fazama, pa ponekad zablokiraš u govoru ili zaboraviš na gramatiku. Kakve rezultate možeš očekivati? Lakšu i opušteniju komunikaciju, gramatički korektno izražavanje vlastitih misli i osjećaja, te tečnost i samopouzdanje u engleskom. Naglasak pritom stavljamo na standardni i svakodnevni engleski jezik. Idealna si kandidatkinja ako je već sad tvoj engleski na razini između B1 i C2. Kako radimo? Online putem Zooma svaki četvrtak od 19 do 20:15. Program funkcionira po principu pretplate, dakle u trenutku ulaska ostaješ u programu narednih mjesec dana. Ako ti on koristio i želiš nastaviti dalje, ne moraš raditi ništa jer se članstvo automatski obnavlja. U suprotnom, otkaži ga par dana prije isteka mjesečnog roka. Easy peasy. Što dobivaš u okviru programa? Pristup online platformi, Zoom snimke i pisane materijale u PDF-u. Tvoje ulaganje iznosi 200 € mjesečno. Za više informacija posjeti www.zajedničkijezik.hr ili mi pošalji DM putem društvenih mreža Kristina Sekereš. Pozivam te da nam se pridružiš. Adresa je tu.